Zemlja je paradoksalna sama po sebi. Zato što s jedne strane je i tragedija zemlje u samoj pomiješanosti. Znači mm. u tome što ona nije uh, u cijelosti svjetla, čista, dobra civilizacija o kojoj su pisali mnogi i govorili mnogi, tipa Atlantida. Mm. No s druge strane, um, zemlja je i mjesto na kojem dolaziš, na kojem visoke nebeske duše dolaze i imaju neutaživu želju doći da bi upravo ovdje spoznavši zlo, raskrinkavši zlo, razdjelivši zlo, ga pobijedili u ovoj emuziji i u ovoj povješanosti. Mm -hmm. I u tome je specifičnost tog dualističkog pogleda jer ono paradoksalno je, nejednoznačno je. Ne možeš govoriti ovako je i nikako drugačije. I tajna zemlje i tajna čovjeka je u njegovoj nejednoznačnosti. I ti moraš, bilo bi poželjno naravno da svaka duša zapravo na svom duhovnom putu bude fokusirana na to raskrinkavanje, razdjelivanje i pobjeđivanje zla. To je ostalo i Krist govorio. Nisam, ovdje, nisam došao da bi vam donio mir, nego razdjeljenje. Bitku. Da, no, rezanje mačem.